Intuicija, moral i razna duhovna i religijska načela nas uče da ne činimo drugima ono što ne bismo htjeli da netko čini nama. Ali u nekom trenutku života, suočeni s gnjevom, bolom i izdajom, većina nas u prvi mah može pomisliti na osvetu. Oni mudriji su u stanju čekati da onaj prvi nalet bijesa prođe, kontroliraju emocije i donose bolje odluke. Karma, svemirski zakon pravde, uvijek uzme sve u svoje ruke i svakome vrati kako je i zaslužio, učeći ga kroz to da bude bolja osoba. Kaže se da nitko ne može pobjeći posljedicama svojih djela. Svemir ima odgovor za svako djelo koje napravimo, bilo dobro ili loše. Ukoliko u životu radimo dobro, dobro će nam se i vratiti. Ako sijemo loše, loše ćemo i žnjeti. Dok mnogi misle da će naći nekakvo olakšanje i zadovoljštinu ako se osobno osvete ljudima koji su im nešto skrivili, mudri znaju da treba pustiti karmu da obavi težak posao. Konstantno uzvraćanje negativne energije ne vodi nikuda. Karma, sudbina, svemir, kako god nazvali to, imaju svoj plan. I kad zaboraviš da si nekome učinio nažao, eto i doleti bumerang dugova i vrati se sve. Ako smo pametni, sjetimo se što smo napravili, pokajemo se, naučimo lekciju i idemo dalje, malo mudriji i malo ponizniji. Osveta nije niti slatka, niti donosi mir i zadovoljstvo. Želja za osvetom prvi je znak slabosti, a tolerancija je najviši stupanj moći. Evo pet razloga zašto je bolje pustiti da karma odradi svoju magiju. Prvo, osjećaj zadovoljenja pravde je čist i potpun. Opsesija mržnjom i gnjevom je toksična. Ti osjećaji razdiru čovjeka na komade i uskraćuju mu sreću. Prije nego što poželite nekome vratiti istom mjerom, zapitajte se, je li to vrijedno i hoćete li se osjećati bolje poslije toga? Odgovor do koga ćete uvijek doći je ne. Ne dopustite ljutnji i frustraciji da vas muče i navode na osvetu, već iskoristite tu energiju i pretvorite je u motivaciju za osobni rast, a pustite da se karma pobrine za tu drugu osobu. Tako će ona puno bolje i neutralnije naučiti lekciju, što možda neće biti slučaj ako joj se vi osobno krenete svetiti. Ljude koji čine loše stvari isto sustigne prije ili kasnije. Kada karma udara, ona neće promašiti, a udara jednakom snagom kao i osoba koja je počinila nedjelo. Kada vidite da netko na kraju, od strane same sudbine, na ovaj ili onaj način dobije lekciju koju zaslužuje, to je prava stvar, a ne da se vi osobno osvećujete. Drugo, zadržavate čistu savjest i čiste ruke. Važno je zadržati čistu savjest i čiste ruke. Osveta se i onako često ne može postići lako ili čak legalno. Međutim, karma ima svoje načine. Osveta je uvijek prljav posao, ali karma drži vašu savjest čistom. Držite se na sigurnom i dopustite karmi da radi svoje. Ona se uvijek pobrine da svatko dobije po zasluzi. Kada vas netko povrijedi, ne upličite svoje ruke u osvetu. Na kraju krajeva, tako samo sebi škodite. Otpustite loše emocije i oprostite, a karma će osobu naučiti lekciji. Treće, živite u sadašnjem trenutku bez ogorčenosti.
bijes, ljutnja i ogorčenost nikada nikome ništa dobra nije donijela, samo bolest. Ako su nečija negativna djela dovela do toga da ste vi konstantno ogorčena osoba, oni su pobijedili. Nemojte dozvoliti da postanete netko tko ne biste nikad bili. Želja za osvetom često se pretvori u mržnju, a mržnja je najmoćniji otrov koji će vas izjesti iznutra. Vašu energiju ćete najbolje usmjeriti ako gledate naprijed, a ne ako gledate unatrag, zadržavajući fokus na mučnim situacijama i negativnim ljudima. Četvrto, zatvarate karmički krug. Čak i ako s vašom verzijom osvete uspijete zadržati relativno čiste ruke, uvijek postoje posljedice za vaše postupke. Čak i ako nitko ne sazna što ste učinili, karmički utjecaj neće biti poništen. Vi znate što ste učinili, a zna i Bog. Ako vas je netko povrijedio ili učinio vam nešto loše, oni tada imaju svoj vlastiti dug za platiti. Zašto gomilati svoj karmički dug radeći nešto negativno njima? Možda ćete se privremeno osjećati zadovoljeno ili nekako izjednačeno, ali ćete na kraju opet imati vlastitu lošu karmu za platiti. Budite bolji čovjek. Budite vi taj koji će zatvoriti krug. Mudri znaju da je njihov duhovni napredak i mir vrijedniji od bilo kakve osvete. Peto, najbolja osveta je vaš dobar život. Prevari li nas netko, pa mi prevarimo njega? Je li nam lakše nakon toga? Kada nas netko udari, pa uzvratimo, je li nam lakše? Osjećamo li da smo uzvraćanjem riješili to što se upravo dogodilo? Ne. Svo to uzvraćanje truje zapravo nas i dovodi do gomilanja zla u krugu iz kojeg nema izlaza. Dobar život je najbolja osveta. Najbolji način da se osvetite onima koji su vas zlostavljali je živjeti svoj život na najbolji mogući način. To je gotovo kao šamar u lice. Takve ljude ništa neće zaboljeti više od vašeg uspjeha. Pokažite im da vas njihova zloba i njihova negativnost ne dotiču nimalo. Ignorirajte ih, pustite karmi da obavi stvari i uživajte u svom životu. Sve se vraća, sve se plaća. Treba samo biti mudar i strpljiv i preživjeti onu prvobitnu fazu, da tako kažemo, bombardiranja. Začarani vrtlog moguće je prekinuti jedino ako na zlo uzvratimo dobrim. Na taj način prekidamo krug zla koji guši sve prisutne u njemu. I ono najvažnije, umjesto da se ljutimo i želimo osvetu, trebamo takvim ljudima zahvaliti za to što nas čine jačima. Oni nas podsjećaju na to kakvi nikad ne smijemo postati. Nema ništa bolje od čistog računa i duge ljubavi, mirnog sna i mirne duše. U knjizi Vortex Esther i Jerry Hicks, autori svjetskog bestsellera Tražite i bit će vam dano, pomoći će vam da shvatite svaki odnos u kojem ste trenutno, kao i svaki drugi odnos koji ste do sad imali. Brojni vodeći duhovni učitelji te učitelji osobnog razvoja složni su oko toga da ova knjiga mnogima može dubinski promijeniti život. Otkriva veliki broj lažnih premisa koje su u središtu svake problematične veze i vodi vas prema jasnom razumijevanju moćnog kreativnog vorteksa koji je već stvorio odnose koje ste željeli.
Knjigu Esther i Jerry Hicks Vortex umijeće življenja u vrtlogu pozitivne energije možete naručiti u našem Atma web shopu. Link za narudžbu nalazi se dolje u opisu videa. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili ni jedan novi video.